Ljetovanja su spasila turističke agencije u Bosni i Hercegovini. Turističke agencije u BiH, nakon teškog perioda izazvanog pandemijom COVID-19, ove sezone imaju napokon uspješnije poslovanje, jer se veći broj građana odlučio da na ljetovanje ide posredstvom neke agencije. Također, agencije već imaju ponude ili planiraju jesenja putovanja, ali se s velikom pažnjom prati kako će biti epidemiološki uvjeti i uslovi prelaska granica. Kako su za nezavisne rekli u BiH turističkih agencija, napredak je osjetan, jer su sve ture rasprodane čim ih objave, ali su mišljenja i iskustva kada se uporede 2021. i 2019. godina razlikuju od agencije do agencije. Neki kažu da je pretprošla godina ipak bila najjača i po broju klijenata i po zaradi, dok neki tvrde da je ova godina donijela neočekivan uspjeh, približan ili čak veći i od 2019. godine. Zoran Bibanović, predsjednik Udruženja turističkih agencija Bosne i Hercegovine, kazao je da je turizam ponovo zaživio, jer su BiH građani ove godine krenuli na ljetovanja u mnogo većem broju nego lani. Dodaje da je se obistinulo ono što je u proljeće ove godine predvidio izvršni direktor Lufthansa, da će aviokompanija letiti u špic sezone s popunjenošću kapaciteta od 40 do 60%. Najavljeno je da poslovna putovanja više nikada neće dostići nivo iz 2019. godine, kazao je Bivanović. Naglasio je da turističke agencije neće vratiti poslovanje na stanje kako je bilo u 2019. godini, vjerovatno ni sljedeće godine, a moguće da će se na to čekati još nekoliko godina. Turizam će nakon pandemije doživjeti izvjesne promjene, pogotovo kada je riječ o većoj zdravstvenoj sigurnosti, to jest povećanju standarda zdravstvene sigurnosti putnika, naveo je Bibanović. Da je popuštanje epidemioloških mjera, kako u BiH tako i drugim zemljama, povećalo broj klijenata u turističkim agencijama, kaže za nezavisne Adin Čisić ispred turističke agencije Sol Azur iz Sarajeva, koji navodi da je takvo stanje ne samo u ovoj agenciji, već i u većini drugih. Stanje u skoro svim agencijama je takvo da čim objavite neku ponudu, odmah se rasproda. Veliki odziv putnika je na sva putovanja, za sve što je dostupno, kazao je Čistić. Dodaje da je velika pomama kako za daljnjim destinacijama, kao što su Turska i Egipat, tako i za destinacijama u okruženju, kao što su Crna Gora, Hrvatska i Albanija. Planiramo i neke kraće ekskurzije u europske destinacije za naše klijente, ali to se zavisi od epidemioloških mjera i kriterijuma za ulazak u zemlje Europske unije, zaključio je Čistić. S druge strane, u jednoj sarajevskoj turističkoj agenciji su rekli da situacija jeste popravila, ali ne onoliko koliko bi oni željeli, te da je sigurno da se neće još dugo vratiti na stanje kako je bilo prije pandemije virusa korona.